Hrvatska je na vrhuncu toplinskog vala. Nema mjesta u zemlji za koje nije izdano upozorenje za opasno vrijeme. U Slavoniji temperature idu i do plus 40, a more u Istri penje se i do plus 30. Ipak, mnogi u procesijama, turisti na ulicama, paklene vrućine i Sanja Čeliković. U nekim svetištima temperature i do 37. Traži se hlad, štiti na sve moguće načine. Pa je, baš je nepodnošljivo, ali evo, malo slabije izlazim van. Dosta te kućine i eto. Na mesu sa šeširom? Jes, da me štiti od sunca, ipak malo. Brate, nemamo ništa ovdje. Samo imamo malo vode, jednu lepezu i prevruće, znam. Neki su ipak zbog visokih temperatura zatražili pomoć hitnih službi i volontera. Pa Bogu hvala, dobro sve prolazi. Više su to manje intervencije zbog vrućine, iscrpljenosti. Ljudi dolaze pješači po 60 km u komadu. U crvenom cijela Hrvatska. Najtoplije je bilo u Slavonskom Brodu gdje su temperature dosezale gotovo 38 stupnjeva. 37 je brojao Senj, Rijeka se pržila na 36, Daruvar na 35. U Zagrebu na vrućem asfaltu spas od vrućine traže turisti. Pronašli su ih u hladu i javnim zdencima s pitkom vodom. It's very hot here and it's very good to be able to drink in the Zagreb because it's hot. My first time in Zagreb. I've been in Pula before. Obviously that's on the coast, so it's much cooler. You know, a bit of sea breeze. You can go for a dip in the middle of the day. But yeah, my first time in Zagreb and yeah, it's pretty hot. Unatoč visokim temperaturama, intervencija je manje nego prošle godine. Imali smo ukupno oko 65 intervencija, s tim da od tih 65 mogli bismo vrućini pripisati jedno 5 do 6 intervencija. Među njima imali smo 4 u crkvama. S obzirom da je danas blagdan Velike Gospe, za očekivati je bilo da ćemo imati više intervencija, međutim očito se naši građani drže već prijašnjih preporuka. A s obzirom na to da će vrućine potrajati i sljedećih nekoliko dana, boca vode, hladi i što kraći boravak na otvorenom usred dana, preporuke su koje će vrijediti sve do kraja tjedna.